Na području Komolca i Mokošice živi više od 10.000 stanovnika. Dio njih u javnosti je jasno rekao kako se protivi gradnje brze ceste preko rijeke Dubrovačke. Nije to omelo župana Nikolu Dobroslavića u inzistiranju da trasa ide upravo planiranim područjem preko, kako je istaknuo, područja rijeke Dubrovačke, no ne izvorišta rijeke Omble. Gradonačelnik se tome protivi, a iz gradskog kotara Mokošica mu daju snažnu podršku. Dobro ga naše govori. Što se tiče stanovnika Mokošice, pa mogu reći Komolca, jer smo zajedno u koordinaciji sa gradskim kotarom Komolac. Stav je građana da se tu cesta ne može ići, znači ne ide. Više je razloga, utjecaj na okoliš, znači mora se provesti prava studija o tome, tako da evo nek sad zasad struka nek pokreće svoje, ali zasad su stanovnici da se ne ide planirano trasom koja je planirana već prije 41-42 godine, to je puno se toga izmijenilo. Isića čeka to kako nisu protiv ceste, no tvrdi da se mora naći alternativno rješenje. Da ne žele cestu tim područjem iz gradskog kotara Komolac glasno govore već neko vrijeme, a predsjednik Tomo Kristović upravo je to naveo kao jedan od ciljeva tijekom mandata. Izmještanje ceste, trase brze ceste izvan izvorišta rijeke Omble i drugih izvorišta, i ima tih problema, ali to su dva naglaska koja će trebati se dosta pozabaviti. Članovi Dubrovačke koordinacije Mosta nedavno su na izvorištu rijeke Omble održali konferenciju za medije, a poručili su kako su spremni na masovni prosvjed kako bi zaštitili područje rijeke Dubrovačke ukoliko stanovnici Komolca i Mokošice izraze tu želju. Iz gradskog kotara Mokošice imaju drugačiju ideju. Ne bi išli tako rigorozno, prosvjedi su zadnja stvar gdje bi išli, ali svako bi napravili jedan zbor građana gdje bi možda s nekom peticijom gdje bi malo vidjeli kako javnost diše, što misli o tome, ali kažem, stav je, ali znamo da je stav ljudi i stanovnika Mokošice da se ne ide u tu gradnju. Čeka se očitovanje županije, ali i sastanak s tvrtkom IGH vezano za studiju utjecaja na okoliš. Tek tad trebalo bi biti poznato koja je konačna odluka o trasi kojom bi buduća cesta trebala prolaziti.